Ljubo Jučić mi se pridružio u studiju. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Cijelo vrijeme su potrebe za ovim ekonomskim analizama. Zanimljivo, gospodine Jučić, da recimo cijene žitarice nikad nisu bile niže, na niskim su razinama. Inflacija, baš sad čitam, došao zadnji mail u prosjeku u EU oko 6 cijelih nešto posto, međutim cijene hrane idu u nebo. I sad neke druge vlade u zemljama Europske unije se izravno, da to tako kažem, obračunavaju sa prehrambenim lancima. Recimo, Italijani sam gledala, bojkotiraju kupovinu tjestenine. Mjesta, da. Ovaj tjedan u Hrvatskoj također to što mi kažemo da je inflacija oko 7, da stagnira, to što se namirnica tiče apsolutno nije točno. Da, pa prvo kad gledamo općenito, mi kažemo ekonomiji hrana je neelastična roba. Potražnja za hranom je neelastična. Hrane se ne možete odreći. I to uvijek trgovci, tako isto sa gorivom. Kad gorivo poskupljuje, kad je veliki politički pritisak, onda vlada intervenira, a dok nema tog pritiska intervencije, odmah isporučitelji derivata, jer jednostavno ljudi bez toga ne mogu, normalno dižu cijene i ostvaruju ekstra profite. I kad pogledam sa ovoj velikoj krizi, kad je to sve bilo pod kontrolom, koje je najviše profitirao, unatoč svim kontrolama su bile naftne kompanije, jedna od naftnih kompanija, ali naftne kompanije u odnosu na neke još druge kompanije, jednostavno zato što se teško odreći te robe. A prva koja se teško odrećemo je hrana, s jedne strane. Kad se gleda u dugim vremenskim razdobljima, kad općenito inflacija raste i kad realni dohodak pada, onda se ljudi nečeg moraju odreći. A čega se ne odreću? Ne odreću se hrane. Možda će odgoditi pospon kupovinu kućanskog aparata, odjeće, neće ove ljeta kupovati nove te ljetne stvari, ali odreće se zato što je realni dohodak pada, zato što općenite su... Ali jesti moraju, ali, da. Sad kad se ide u psihologiju ponašanja potrošača, onda ljudi gube to zadovoljstvo zato što su nisu kupili novi ljetni kostim ili nešto drugo, ili zamijenili neki uređaj. Pa kupe trešnje. A kompenziraju to zadovoljstvom povećanom potrošnjom hrane. To se zove jedan takav efekt koji je prije 200 godina 300. I plus, moramo isključiti iz toga ovo sezonsko voće i povrće, s jedne strane. S druge strane, imamo još u Hrvatskoj, prije se voće koštalo 15-20 kuna i mi imamo taj osjećaj red veličine brojke 15-20 kuna. To bi bilo danas recimo 2 eura. Međutim, kad gledamo te voće koje je došlo ovih dana na police, ona nije bilo 2 eura, nego je bilo 7, 10, kad ste spomenuli trešnje, u jednom trenutku su bile 15 eura. Spomenula sam zato što su toliko skupe da ljudi kažu da dižu kredite, zezaju se naravno i prodajem bubrek za trešnje. Ali što želim reći? U redu. Međutim, kako je moguće da su namirnice išle gore 100, 200, 300%, ovisi o namirnici? U prosjeku... I nastavljaju ići. Govorim toga s jedne strane. S druge strane, mi još, većina kompanija još nije i matematički, i knjigovodstveno, i psihički nije kompenzirala svoje gubitke iz lockdowna, iz onoga zatvaranja 20. godine i tako dalje. I sad, ko može, on koristi tu situaciju da diže cijene na ovoj robi na kojoj potražnja ne pada, da iskoristi tu situaciju. Naravno, sad imate različite zemlje koje uvode neke mjere, pa kažu recimo Francuzi ili ne znam ko su rekli da će oporezovati taj dodatni profit, a to je Evropska unija. Ako se sjetimo, prije godinu dana donijela taj propis, odluku da se oporezuje ekstra dobit, to smo i mi tako primijenili i tako dalje i tako dalje. Ali što je bit kod toga? Ona ostvaruje ekstra profit zato što je već prije digla cijene. Znači, to nije bilo udar na smanjivanje cijene. On kaže, ok, zaradit ću 10% više ili 10% više, pa će država odići 3%, a nama će ostati 7%. Znači, pa opet dobro. Pa opet dobro, malo će dobiti država, malo ćemo više dobiti mi, ali ako nismo digli cijene, nećemo ni dobiti ni to što smo dobili. To je jedna taj način. Drugi način je zapravo da pritiskom država koja se ne vidi, to čini mi se radi i Francuska, koja inače najdirektnije, ali nevidljivo utječe. Ona ima velike te kompanije, nekoliko 5-6 kompanija koje snabdijevaju tržište milijardama ovih eura. I onda postoji neki dogovor i nevidljiva kompenzacija gdje se na te kritične artikle, njih 50-70, spuste cijenu, tako da se pokaže osjetljivost prema stanovništvu, što na njihov profit neće i baciti u gubitak, nego će smanjiti profit, ali to razumijevanje između tih kompanija i vlade u narednim razdoblju
razumima će vlada kroz neke nevidljive koncesije to kompenzirati. Dobro, što se u Hrvatskoj događa? To mi se čini da se ne događa, da ne vidim ja baš to razumijevanje. Ili imate u Španjolskoj gdje su se PDV odrekli, zapravo su odrekli se prije i to produžavaju taj rok. E sad kad gledamo što ko može napraviti, znači zemlje koje su bogate, i da idemo obrnuto, recimo plaće za prosječne radnike u prosječnoj Europi su 3 puta veće nego u Hrvatskoj. A cijene su iste? A cijene su iste, da. Ako ima 3 puta veći nacionalni dohodak, ima niže, da, dobro. Da, onda ima više mogućnosti i država u proračunu i poduzeća u svojom računu ima i više mogućnosti da dio tog povećanja cijena preuzmu na sebe. Recimo, Španjolci su malo razvijeniji od nas, oni će se odreći PDV-a. Ove kompanije velike u Francuskoj, oni će dati, neće povećavati cijene ti roba i tako dalje. E sad, ili recimo Slovenija, kad smo imali ono sa naftom i tako dalje, Slovenija se samo malo nije dirala cijene, odrekla se malo PDV-a, zato što oni imaju negdje 25.000 € po glavi stanovnika, mi smo na 15.000. Slovenac si može puno više priuštiti skuplji benzin nego siromašniji Hrvat. Tako, sad tu dolazimo koje su mogućnosti zapravo države. Inflaciju ne možete izbjeći, pitanje je samo i inflaciju ne možete izbjeći, odnosno troškove inflacije ne možete izbjeći, a pametna politika samo gleda koliko će prepustiti troškove inflacije za ovo razdoblje, a koliko će prebaciti u budućnost i ko će koji dio inflacije podnijeti, koliko poslodavci, koliko potrošači i koliko država. Male su mogućnosti u zemlji kao što je Hrvatska, koja je zapravo treća od dna u Europi. I zato mi imamo to, kako bi rekao, improvizacije, više stvaramo. Znači, samo da ovo sumiramo. Vi kažete ukratko da trgovci naprosto sad, ako ćemo to ovako reći, koriste trenutak. Pa svi koriste, ne bih samo rekao trgovci koriste. Ali sad o hrani pričamo, ta hrana je doista skupa. Pa je, ali ti trgovci imaju dobavljače hrane, oni u pravilu su rijetki proizvođači hrane, nego to je zapravo čitavi te lanac snabdijevanja i svako hoće da iskoristi tu situaciju da za sebe dobije, uzme što više. Ali htio sam sljedeće još reći, znači mi gledamo na mjesečnu plaću, poduzetnik recimo gleda na godišnji rezultat. Država ne može reagirati na mjesečnom nivou, ni na godišnjem nivou, može možda na godišnjem, ali njezine efekti su godina 2, 3, 5 i 20 godina. Tako da smo mi danas taoci ili žrtva vladinih politika iz prethodnih razdoblja, što nije dovela do toga da je prosječna satnica u Hrvatskoj nije više 10 eura po satu radnika i tako dalje, nego 20. A prosjek Europe je 30, uključujući nas siromašne, a razvijene zemljama je 45. Ma jasno. Znači, bitna, osnovna politika vlade je dizanje dohotka. A ovo što mi sad radimo raspodjelu onog u te sirotnje što se automatski penesu. To sam vas htjela pitati, ali samo još prije toga. Hrvatska kao turistička destinacija, koliko s jedne strane to i odmaže građanima u smislu cijena? Dobro, pune džepove. Pa na, pune i to džepove. Je sad taj sljedeći. Zarađuju to oni koji se turizmom bave, ali ne bavimo se svi turizmom. Pa to je sad sljedeće što smo dobro ste to napomenuli. Znači sad ima jedan dio i tu je zapravo ide na ruku državi. Turisti će donijeti velike novce pa se ne moramo brinuti sa našoj likvidnosti prema inozemstvu. Ali isto tako poslodavci u turizmu dolje. Znači ovo što govorimo o hrani to je u dućanu. Kad govorimo o restoranu, to kad putujete po svijetu vidjet ćete da odmah pređete granicu, kad kupite kavu na kafe automatu, ona košta možda 2 eura, kad vam je on servira košta 5-6 eura. Usluga je skupa. E sad kad dođu naše cijene u našim restoranima i tako dalje, tržnicama u turističkom kraju, one su puno veće nego što Hrvati uobičajeno mogu priuštiti. A zašto su veće? Zato što to za stranci nije skupo. Zato što su oni naučili na te cijene kad dobiju uslugu hrane. Kako za koga? Za neke strance je to isto postalo skupo. A naravno da nisu svi stranci bogati, da. To ja govorim samo ali dobro, razumijem. Znači, u svakom slučaju, čućete i od naših političara, čak i ekonomista, pa šta se ljutimo, dobro da su cijene velike, jer ćemo samo derati turista, ćemo njima naplatiti. Da, ali deremo i sami sebe. Ali u isto vrijeme zapravo smanjimo priuštivost našim građanima. Tako da je osnova ekonomske politike, ona se ne bavi s ovim što mi sada pričamo, kako blokirati, kako ovo, nego kako razviti ekonomski, gospodarski sustav
da ljudi u Hrvatskoj imaju prosječnu plaću 2000 eura, pa bi se mi mogli reći manje jete, lijete kolače umjesto kruha, kao ona stara neka priča bila, ali to ne možete reći čovjeku kad je naša plaća, ali prosječna nije ni 1000 eura, a nama bi trebala biti minimalna plaća 1000 eura, prosječna 2000 eura, a fakultetski obrazovani ljudi bi trebali ići od 3000 eura. Dobro, a to je dobro pitanje plaća. Evo sad vidite i sami, naravno, u štrajku su službenici na sudovima, oni u prosjeku imaju 600-700 eura plaću. Kaže im premijer da ovo što je sad od 60 do 100 eura ide svim državnim službenicima i namještenicima, da je to najveće povećanje plaće do sada i da to prihvate. Oni to neće, pa je to pravosuđe blokirano. Ovisi o pregovaračkoj poziciji. Da li imaju alternativu u toj djelatnosti ili nema, ili koliko su često organizirani. Ali ono, kad gledamo tu našu situaciju, to smo i u ovom studiju pričali prije možda 2-3 mjeseca. Uopće, postoji li neka smislena politika plaća? Ne. Postoji logična politika plaća, ali ona ne dolazi iz ove raspodjele koje sad vlada. Pa što se sad događa? Evo, po vama, pa kako vi komentirate ovo? Jednima evo. Da, drugima ne. S jednima ću sjesti, s drugima neću. Jednima ću štrajk preispitati, drugima neću. Znači, imamo dvije stvari. Imamo pregovaračku poziciju i bitnosti te djelatnosti za državu, za društvo, za sustav. Da li su policajci, da li su medicinske sestre, da li su pravosudni i tako dalje. Možemo li bez pravosuđa mjesec dana? Možda i možemo, i tako klasne rješenja 2 godine, pa će sada umjesto 24 mjeseca kasniti, mislim, ne kažem kasniti, nego će biti 26 mjeseca. Imate s druge strane nikovu pregovaračku poziciju vlade. Dobro, što opet vlade pokazuje shvaćanje pravosuđa. Pa dobro, širimo temu, možemo otvoriti tu temu, ali ovo sam sad htio reći što se tiče ovoga, zašto sad daju 50, 20, odnosno 400 miliona eura će to biti povećanje troška za državu, što će isplatiti veće plaće. Možemo gledati da je hrvatski proračun bio oko 25 milijardi, sad se ništa posebno ne događa osim inflacije, pa on će sad biti 27 milijardi još nešto, bit će 2 milijarde više, pa će pola milijarde, 500, 400 miliona dati za ove sa što su dali danas za te činovnike i službenike. Za memorandum o suradnji. Pa ćemo dati, ono, preuzet će doprinose za mirovinsko najmanje plaćenim ljudima, pa će na to otići 400 i možda će još 400 miliona dati još nekom i 400 miliona će ostati kao pozitiva dodatnog povećanja proračuna. To su te pregovaračke pozicije. Ali tu nema neke bitne ekonomije, nego je to raspodjela. A raspodjelu radi politika gledajući svoje interese, kako sačuvati svoju poziciju, a ekonomija gleda kako postojeće resurse i kapacitete i zemlju i tako dalje ljudi iskoristiti da stvorimo puno veći dohodak. I ono što ja stalno ponavljam i u vašim emisijama, mi nemamo politike kako stvoriti veći dohodak, nego se bavimo samo politikom i borbom, a to je uvijek politička borba, kako raspodijeliti ono što se automatski po inerciji stvara. Nema vizije. Pa nema vizije. Nema hrabrosti, čega nema? Treba ima znanje što, znati kako. Znači, znati kako. I mislite li da ministar Primorac zna kako? Ministar Primorac je dobar u financijama. I on to, javne financije pogotovo, on je to dobar. Ali imate jednu pogrešnu sliku u Hrvatskoj. Mi gledamo ono koji drži novce da je bok i batina glavni. Ali zapravo kad gledate proračun, imamo prihodnu stranu proračuna, imamo rashodnu stranu proračuna. Prihodnu stranu proračuna određuje ministar gospodarstva, odnosno potpredsjednik vlade za gospodarstvo. A rashodnu stranu proračuna određuje ministar socijalne tamo skrbi i tako dalje i potpredsjednik vlade za socijalna pitanja. A ministar financija samo to balansira, usklađuje. Znači, on ne određuje niti prihodnu stranu, niti određuje rashodnu stranu. Zato je prvo pitanje bi trebao biti potpredsjedniku vlade koliko će povećati u idućoj godini prihode, odnosno proračuna, poveća bruto domaći proizvod i proračun. Onda pitamo potpredsjednika vlade za socijalna pitanja kako će organizirati, kako će unaprijediti, racionalizirati to. I onda to ministar financija... A mislite li da ministri uopće imaju tu težinu u vladi? Ne, nemaju. Zapravo sve određuje glavni po takvom osjećaju, ali zapravo to je sve svedeno na jednu jednostavnu političku igru, da ne kažem vam populizam, ili gledati što donosi, što ne donosi poene, koje društvene grupe u društvu dati više, na koga se ne mora paziti, to je po društvenim skupinama, to je po regijama Hrvatske, to je po svim nekim drugim kriterijima.
ne mora to čak znati niti predsjednik vlade, ali država mora imati institute koje se s time bave kao svojim profesionalnim poslom 365 dana u godini, da, a mi toga ali nemamo. Da, ali to ako vam je cilj, ovo što ste vi rekli, dakle podignuti dohodak po glavi stanovnika, rasteretiti rad, to u nekoj perspektivi bi valjda trebalo... Pa to je jedna od mjera. Mislim, da, nešto, da. Ako vi imate iste... Mislim, jedna ozbiljna porezna reforma uključuje, pretpostavljam, i porez na nekretnine i uopće sve to. A s druge strane imate izbore koji se približavaju i naprosto što drugu agendu. Bliže, što bude bliže, to je prirodno, to je u svim zemljama svijeta, nije ništa to u Hrvatskoj specifično, što smo bliže izborima, pogotovo zadnja godina, ovi zadnje pola godine, zapravo se gleda ovi, uvijek cost benefit, koliko to pridonosi naklonosti građana prema vladajućima, koliko ne. Ali znate što je zanimljivo, u Hrvatskoj se dosta i na kraju kraja vlada se, pa da tako kažem, hvali stabilnost, plaće su rasle u, ne znam, odnosu na 2016. i tako dalje. Međutim, ako se i uzme ta plaća koja je rasla, čak i bez te inflacije. I ako se uzme koliko prosječni građanin od tog novca izdvaja za puko preživljavanje, onda se dođe do poraznog rezultata. Da. O tome se radi. Da, imate taj egzistencijalni minimum. Sad mi gledamo kad se uspoređujemo sami sa sobom, ali trebamo se uspoređivati sa okolinom i ovim uvjetima života i troškovima života. Znači, kad sada jednom razvijenim zemljama u Europi padne plaća 10%, on će se možda odustati od nekog vikenda da neće putovati. A u Hrvatskoj, kad plaća padne 10%, a žive na granici siromaštva, oni padaju u siromaštvo. Odnosno, siromaštvo se povećava sa 20 i još nešto posto na 30%. To je, zove se takozvana granica opasnosti od siromaštva. Znači, jedno je kad sad 30.000 ili 40.000 eura, koliko je sad negdje prosjek Europe, kad oni ostanu na 40.000 ili padnu na 38.000, mogli su platiti i stan, normalno i hranu, i izlete i sve skupa, a drugo je kad ima jedno 15.000 prosječno u Hrvatskoj godišnje, to je negdje 1.000 eura. I ovo je kad jedva isplaćate sve troškove koje imate u životu. Znači, da bi živjeli, da bi imali struju, znači, vodu, hranu. Nama je nos malo iznad vode ili pod vodom, ali ovi su sada, šta znam, metar ili dva metra iznad vode i oni kad padnu prema vodi, još uvijek su metar daleko, nosnjen metar iznad vode. A nama je tek malčice 10 cm nos iznad vode i sad kad dođe inflacija ili neki drugi troškovi, nama sad ide oko. Što je s turizmom? Jasno je da je udio turizma u BDP-u zabrinjavajuće velik, ali Hrvatska postaje jedna od skupljih destinacija. Da, na Mediteranu i sve više ljudi i stranaca kaže naprosto to nije nešto što sam ja na taj način voljan platiti. Ima i toga. Mislite li da će se taj balon u jednom trenu ispuhati? Ne, neće on ispuhati, nego će se zaustaviti. Jer zapravo nije to samo neka naša želja i cilj, nego onako to je splet okolnosti. Mi kad pogledamo situaciju okolo, čini idemo malo južnije, vidite kakva je situacija južnije. Grčka je puna izbjeglica, nesigurnost granice, dolje što je i Turska sada, tamo se sve to događa. Ok, malo se drži Španjolska, ona je malo to je bolja. Oni su već i prije bili skuplji od nas što se tiče ovog turizma i zapravo i najbogatiji turisti ne dolaze u Hrvatsku. Mi de facto uzimamo neki srednji stalež u Europi, ovaj skup i stalež, baš rijetko da dolazi u Hrvatsku, jer mi jednostavno takva ljetovala što nemam. Ja sam radio za njemačke firme 10-20 godina sa puno velike firme i družio se sa direktorima velike kompanije. Onda pred ljetu uvijek pitam gdje ste na odmor, će doći u Hrvatsku. A on veli, pa ja bi došao, ali nemam gdje. Ne da meni to smeta toliko, ima puno. Mislite luksuzne hotele, resorte, na što mislite? Zapravo jedan prosječni radnik te kompanije može se priuštiti isti taj hotel gdje ide taj direkt. Nije da oni se segregiraju, nego jednostavno to je tako nekako ponašanje. Recimo, tako, a to u Španjolskoj, Italiji, Francuskoj zapravo ima ta velika odmarizacija. Mislim, bili ste li kako pogledate ta njihova odmarališta, to onda vidite kako. Tako da smo mi dobri za sebe, ali ono što je veliki problem u Hrvatskoj, što je to nama taj novac ko dobijemo iz ovoga turizma, odnosno da nemamo turizma, mi bi bili manje razvijeni nego Srbija.
To je žalost. A to sam pokazuje koliko je nama turizam uspavao mozgove i uspavao politiku, ali kad pogledate Slavonija se ispraznila. I sad možete pumpati novaca koliko god hoće, graditi ceste, mostove, stati tovo, ali čovjek u Slavoniji nema od čega živjeti. A u Dalmaciji igrom slučaja zbog te položajne rente, koliko rentiranje svega može živjeti. Ali to nije rezultat ponašanja hrvatske politike, strategije i tako dalje, nego to ono što smo naslijedili od predaka i što nam je priroda i Bog dali. Tako da baš ja nisam, kao ekonomista i javni djelatnik, nisam baš sretan. Inače se to zove nizozemska bolest, Dutch disease. Prije 1960. godina u Nizozemskoj su otkrio plin, Evropljani su poludili za njihovim plinom, Nizozemci su počeli stvoriti veliko bogatstvo od plina i u jednom trenutku su shvatili da ništa drugo ne radi ili ne isplati se ništa drugo radi nego plin. Imali su 8 bušotina i oni su jedan dan rekli zatvaramo 6 bušotina. A da to nisu napravili, ne bi bilo Philipsa i ovi svih kompanija koja je Nizozemska. Eto, pobjedili smo u nogometu, ali nismo još stigli u tom gospodarskom području do njih. Dug je put pred Hrvatskom. Ja. Hvala i na današnje analizi. Hvala, pozdravljam.